euforija na ulicama Santiago. Deseci hiljada radosnih pristalica Gabriela Borića proslavljaju impresivnu i teško stečenu pobjedu ljevičarskog kandidata, koji će u istoriju ući kao najmlađi predsjednik Čilea ikad. Nadam se Čile u kojem će vladati socijalna pravda, boljoj zemlji za svoju kćerku. Novoizabrani predsjednik, 35-godišnji kongresmen i bivši lider studentskog pokreta, doslovno se morao penjati preko pristalica i ograda kako bi došao do pozornice, sa koje je zemlju uputio pomirljivu poruku. Naša vlada je odlučna suočiti se sa izazovima koji su pred nama. Ne smijemo voditi dijalog samo sa svojim istomišljenicima. Nisam ovdje kako bih govorio samo u ime onih koji dijele moje stavove. Da bismo promijenili mišljenje svojih protivnika, moramo se pobrinuti za sve Čileance kako bismo izgradili bolji život. Borića je prethodno posjetio njegov protivnik, konzervativac José Antonio Kast, koji je priznao poraz samo sat nakon zatvaranja birališta. Ne slažemo se u stavovima, ali koliko god možemo, želimo nastaviti doprinositi domovini i potruditi se da ujedinimo Čileance. Gabriel. Konzervativni predsjednik Sebastian Pinjera, također Borića protivnik, telefonom mu je čestitao pobjedu odmah nakon proglašenja rezultata. Prvi put u 40 godina Čile će imati predsjednika koji će pokušati promijeniti model ekonomije slobodnog tržišta, koji milioni Čileanaca smatraju odgovornim za ekstremnu socijalnu nejednakost u zemlji. Sreća na licima svih ovdje odraz je velikih očekivanja koja imaju od novoizabranog predsjednika. Ali kongres je podijeljen između njegovih pristalica i protivnika, što znači da će morati pristati na ozbiljne ustupke. A to otvara pitanje koliko će ovaj entuzijazam trajati. Borić je priznao kako ga čekaju ogromni ekonomski i politički izazovi, ali za sada je svima prioritet slavljenje pobjede, koja simbolizuje vjeru koju narod Čilea ima u novog predsjednika.